Tema našeg zadnjeg dijela je možemo li više. Pitanje za tijelo bi možda bilo možemo li još. Vjerujem da ste umorni i vjerujem da puno sjedenja osjećate kao određenu posljedicu da i pažnja pada. Pa budući se ja bavim preko tijela sa ljudima, uvijek me pitaju s čim se bavim, pa kažem preko tijela, pa im je to čudno. Jer ja ne volim raditi samo s tijelom, ja volim sa cijelim čovjekom raditi. Pa vas molim da dok ja govorim, da posvetite pažnju svojem tijelu. Znači, dok sada sjedite, dopustite da vaša pažnja ide prema dolje i unutra i da osjetite naprosto kako vas stolica i kako vas naslon i odozdo podržava. I to je, ovdje sam izgubio na ekranu šta govorim, prezentaciju. Ako možete popraviti. I hvala. I dok zapravo um uvijek hoće više, brže, bolje i to nas jako pokreće. Vidjeli smo danas na sve razne načine. Međutim, tijelo često puta ne želi u tom smjeru učestvovati. Ono kaže dosta. Ono kaže malo trebam pauzu. I to umu često puta ne paše kao da je ograničenje. Najrađe bi um da se pretvori samo u prostor i u širenje. Međutim, tijelo funkcionira po svojim zakonima. I budući radim sa tijelom, vidim da to nije samo ograničenje, nego i izvor zapravo naših potencijala. Jednu lijepu sliku ću upotrijebiti, jahač na konju. To svi poznamo, ja sam si priuštio u životu školu jahanja u jednom kraćem periodu i onda sam imao prilike vidjeti jahače, razne jahače na istim konjima. I odmah se mogla vidjeti neiskusnog jahača koji se zapravo vidno nije snalazio i to je često puta bila vrlo komična scena. On bi ili grčevito pazio da ne padne, ili bi mahao rukama, zatezao uzde, a konj bi najčešće išao po nekom svom putu, stajao kad mu se htjelo i tako. Znači, vidno je bilo da nema kontakta između jahača i konja. Međutim, vrsni jahači, to se odmah vidjelo. Uspravno držanje, gotovo ponosito, ležerno, osmijeh na licu, pregled i zapravo minimalne kretnje, gotovo nevidljive. Izgledalo je kao da jahač preko misli prenosi na konja i konj zna. I konj pokazuje šta jahač njemu želi poručiti. Znači, bio je vidan taj odnos koji je zapravo bio jedna skladna pojava. Ako to upotrebimo kao metaforu za nas, onda znamo zapravo da imamo i um koji, odnosno psihu koja može voditi, ali imamo i tijelo. Kao što znamo, konj je i simbol za vitalnost i za koordinaciju, za snagu, ali je vrlo i plaha životinja i treba vrlo zapravo puno pažnje. Pa ja sam si uzeo danas za želju da podijelim s vama zapravo to što otkrivam, da naše tijelo kad dobija pažnju, da svesrdno vraća. Zašto? Jer naše tijelo je zapravo uvijek sada. Um može šetat, tijelo može šetat, ali uvijek je tu. Znači, ako posvećujemo pažnju tijelu, posvećujemo pažnju ovom trenutku. Kako se osjećam? I to je zapravo osnovno pitanje u somatskom učenju, jer somatsko učenje je zapravo proučava odnos unutrašnji. Ako vi na trenutak zatvorite oči, ima li tijelo granice? Probajte. Mi smo vrlo skloni da kažemo tijelo kao forma. I nismo pritom uopće svjesni, ne funkcionira, opet. Probajmo. Ništa se ne događa. Evo ga. Hvala lijepa. Znači, ono što vam želim pokazati, pripremio sam tu jedan štap, kako zapravo na naše tijelo djeluje sila teže. Čuli smo danas, vidjeli smo u prezentaciji da
sila teže zapravo nas vuče prema dolje. Međutim, ako se tome opiremo, onda zapravo imamo napor. Ako tome pustimo da nas vuče, postoji zapravo unutrašnja pojava određenog uzdizanja. I druga stvar koja sila teže, znači to nevidljivo polje, radi, jest kad mi iz određene neutralnosti se pomaknemo, vidite, pada. Znači, to je drugi aspekt. Iz centra pada. Znači, čim izgubimo naš centar, počinje sila teže biti naš protivnik. Međutim, ako mi ovaj štap počnemo od ispod podržavati sa jednom dinamičkom podrškom, ja sada vama ne demonstriram svoju spretnost, jer to je vrlo začuđujuće lagano, nego ako si predočite da je gore glava, a dolje zdjelica i noge, onda dinamička ravnoteža je zapravo nekakvo rješenje za našu uspravnost. I to demonstrira i jahač na konju. Ajmo vidjeti kako to ima značenje zapravo za nas. Kad sjedimo i kad smo odozada, naša zdjelica je zapravo vrlo pasivna. I mi imamo soluciju ili da se prepustimo naslonu i na neki način nađemo strategiju, međutim sila teže ne oprašta sve ove kosine i kuteve koji nastaju. Međutim, ako smo mi svjesni da naša zdjelica može nam pomoći i ako dopustimo da budemo, na primjer, naprijed, vi si nažalost ne možete danas dopustiti da budete skroz naprijed, osim u prvom redu, to je privilegirani red uvijek. Ako sjedimo na sjedalnim kostima, sjedalna kost, to je vrlo mala površina, malo više od datule možda, na dve strane. I ako si predočite, to je kao nekakva kugla. I mi sjedimo zapravo na dve kugle, kad sjedimo na kostima. I kad sjedimo na kostima, onda možemo zapravo tu dinamičku ravnotežu vrlo slično napraviti kao i kad stojimo. Kad stojimo, imamo tu istu dinamičku ravnotežu ugrađenu u nama. To je jedan aspekt. Drugi aspekt, da pokažemo koliko je to bitno i za funkcionalnost i za ekonomičnost. Ako odavde želimo ustati i pasivni smo, mi zapravo imamo jako malo šanse da to ne napravimo bez velikog napora i snage. A to znači morat ćemo jako se napregnuti dok smo mladi, dok smo u kondiciji, to ide. Međutim, trudnice ili, na primjer, ljudi u poznijoj dobi, oni nemaju više te strategije i naprosto je puno teže. Međutim, ako ste naprijed i ako ste svjesni da zdjelica je izvor i naše snage, onda sa vrlo laganom lakoćom ste zapravo u pokretu i na taj način već se krećete. To je nešto jako bitno što se radi zapravo u somatskom učenju. Danas smo jako puno čuli o planeti Zemlji, o svemiru, o velikim putovanjima, velikim kretanjima. Ja sam uzeo Zemlju da povučem paralelu. To je velika sličnost između našeg tijela i naše planete. Samo je ona makro, a naše tijelo je mikro. Znači, imamo jako puno vode, kao i planeta Zemlja. Kao što znamo danas, voda prenosi informaciju, što nije nebitna informacija. Znači, drugi aspekt jest da Zemlja je vrlo složeni sistem koja funkcionira po svojim zakonima, zna šta treba i ima nekakvu autoregulaciju do jedne mjere, kao što vidimo danas, svjedoci smo toga, a i tijelo isto tako ima te sposobnosti. Međutim, i Zemlja i tijelo pamte kako se odnosimo prema njima. Prema tome kako se odnosimo, po uzroku i posljedici, dobijamo reflektirano. I na taj način, radići sa tijelom, odnosno preko tijela sa cijelim čovjekom, vidim da tijelo uvijek pokazuje istinu. I to je resurs, ako je čovjek zainteresiran da od toga uči. I ja pomažem svojim klijentima da se ohrabre, da nešto od toga profitiraju. Ovdje sam stavio kocku kao nekakav stilizirani primjer ljudskog tijela, zato jer imamo trodimenzionalnost.
trodimenzionalnost, kad razlučimo, imamo šest strana. Imamo naprijed, nazad, imamo lijevo, desno, imamo gore, dolje. Ako tih šest strana zapravo zamislite dinamično, onda su to zapravo koridori za pokret. Imamo savijanje naprijed, savijanje nazad, imamo lijevo, desno, imamo rotaciju, isto tako lijevo, desno, odnosno skraćivanje lijevo, desno. Znači, tu vidimo da ima šest osnovnih smjerova pokreta koji se uvijek oko određene osi odvijaju. Međutim, kompleksnost naše uspravljenosti jest simetrija unutar te tri dimenzije. I to je vrlo zahtjevno. Kada se one pogledaju zasebno, to izgleda jednostavnije, međutim, kompleksnost nastaje u trodimenzionalnosti. Međutim, to nije cijela priča. Sad tek počinje interesantno bit. Mi smo čuli o vanjskom prostoru i rekli smo da trodimenzionalnost to je kretanje tijela izvan, u prostoru. Međutim, kao što vidite, unutar tog te kocke postoji nekakav prostor. Stavio sam pored toga, to nije reklama za papirnatu, odnosno od riženog papira lampu, nego je zapravo predodžba naše unutrašnjosti. Naša unutrašnjost je vrlo obla. Čuli smo da je to vrlo idealan oblik i ako si zamislite naše disanje, ono može ići u svim smjerovima, kao da je balon. Može ići prema gore, može ići prema dolje, lijevo, desno, u svim smjerovima, naprijed, nazad. Dakle, postoji četvrta dimenzija, koju sam ja slobodno nazvao iznutra prema van, može se nazvati iz centra prema periferiji i iz nevidljivog u vidljivo. Ona bitno mijenja i dodaje zapravo kompleksnost našem tijelu. Somatsko učenje vjerojatno je za mnoge poprilično novi pojam. Učenje je kroz igru. Morate se prisjetiti kako počinjemo na početku svog života. Zapravo počinjemo u trbuhu, ali se ne sjećamo toga. Međutim, danas imamo mogućnost da znamo nešto o tome i počinjemo u vodi, u tekućini. To nije nebitno, jer tekućina omogućava da se sila teže, odnosno djelovanje sile teže, neutralizira. Prema tome, mi u trbuhu dok smo, napredujemo sa pokretom. Beba napreduje nevjerojatno. Ja sam sad bio u prilici privatno, pa znam da, na primjer, u šestom tjednu već kuca srce. Znam da se u 13. tjednu već naziru svi dijelovi. Ali u 13. tjednu to je 2,5 cm, a u 6. tjednu je 4,5 mm. Prema tome, kad si to zamislite, nevjerojatan je napredak. U onom trenutku kad se rodimo, zapravo se događa nazadak. Jer smo u polju sile teže. I moramo neke stvari ponovno, ali imamo iskustvo. I to je nevjerojatan evolucijski trik. Mi dobijemo iskustvo, a onda izgubimo. I onda se prisjećamo. I kako se prisjećamo? Kako dijete uči? Dijete na svu sreću ne zna za grešku. I to je njegova prednost. Ne zna ni za strah, najčešće. Ako ima sigurnost, znači povoljne uvjete da uči, a to je po nekim autorima najvažnije, čak prije ljubavi, da imamo sigurnost, da imamo optimalne uvjete. Onda počinje razvoj, ne prije toga. A šta to znači? Da su naše osnovne potrebe namirene, da nam je toplo, da imamo prostor, da smo neometeni, da neko pazi na nas, onda dijete pomalo iskušava, kreće se i tako malo pomalo vidite jedan dan, vidite drugi dan, vidite za 10 dana ili za mjesec dana, odjednom nešto novo zna. A vama je promaklo kad je to naučilo. Vidjeli ste ga da pokušava, vidjeli ste neuspjehe, ali kad je naučilo da vidite da odjednom se može ustati ili da može puzati ili da se okrene na trbuh, čudesno je to kako učimo. Um još nije u potpunosti razvijen, kao što znamo, a već smo sposobni jako puno učiti.
Znači, čime učimo? To je jedno zanimljivo pitanje. Ovdje sam htio pokazati za naše predodžbe. Kako zapravo imamo tendenciju kad gledamo ovih 9 točaka, da zapravo podsvjesno vidimo polje. Da podsvjesno stvaramo često puta granice. I te granice ometaju vidno da mi učimo više o sebi. Kako to najbolje možemo vidjeti? Kroz navike. Čuli smo danas u jednom predavanju, mi imamo prošlost, a šta su prošlost nego naše iskustva. Mi imamo sadašnjost, a bila je za sadašnjost navedena navika. Znači, mi živimo u sadašnjosti naše navike, koje su nastale iz prošlosti, iz iskustava. I šta imamo u budućnosti? Imamo želje. Pa ja pomažem ljudima da osvještavaju svoja iskustva, svoju prošlost. Ja pomažem ljudima da iskustveno uče kroz svoje navike, da ih osvještavaju. I čuli smo kad je transparentnost, znači kad postoji povratna sprega, kad se razjašnjava kako navika funkcionira, kad postoji jasnoća, nastaje izbor. A šta je izbor? Izbor je najmanje kad imamo par opcija. To znači iskustvo slobode. Iz tog iskustva slobode možemo stasavati za odgovornost. Čuli smo to danas. A odgovornost je ništa drugo nego naša sposobnost na odgovor. Odgovor čemu? Pa trenutku u kojem se nalazimo, da budemo kreativni, da istražujemo i da se ne damo ograničavati od greške. Na taj način ja pokušavam raditi s ljudima preko tijela i pokreta. To ovako kad se stavi izgleda vrlo apstraktno i je, nažalost, za 18 minuta je to premalo. Evo, ovako otprilike to izgleda individualni tretman, ovako u grupnim radionicama i svako radi za sebe, ja vodim ovdje govorom i često puta imam osjećaj da govorim kineski ili neki jezik koji ne razumiju, ali malo po malo se počinjemo razumijevati jer nema greške i svako je podržan, ima optimalne uvjete. Znači, moj rad jest odraslim ljudima dati podršku da se pomalo prisjećaju koliko je tu potencijala u nama i koliko se mi možemo igrati. A kad se igramo, najefektivnije učimo. I sad kaže da sam uskoro gotov, ali ja mislim da sam glavninu uspio prenijeti. Hvala vam lijepa.